Na poziv zastupnika iz Europske pučke stranke predvođenim predsjednikom kluba Pučana Manfredom Weberom održani su razgovori s Draganom Čovićem, Branislavom Borenovićem, Bakirom Izetbegovićem i Ilijom Cvitanovićem. Tema je trenutačna politička situacija vezana za izmjene izbornog zakona. Dakle, ja sam vrlo jasno rekao što sam imao reći, rekao sam pokušavajući im objasniti što je suština Bosne i Hercegovine, da ona počiva na tri konstitutivna naroda i na svim ostalim građanima, ali da nitko nema pravo koristiti presudu Europskog suda za pokušaj delegitimiranja jednog naroda, za pokušaj tektonskih promjena Ustava, jer to u presudi nigdje nije rečeno. Cvitanović dodaje kako je izrazio nezadovoljstvo prema zastupnicima Europskog parlamenta zbog rezolucije u kojoj nisu jasno spomenuti konstitutivni narodi. Pa su obrazložili zašto je se to dogodilo, da nisu uspjeli doći do većine, ali da je definiran Dayton u toj rezoluciji da to podrazumijeva konstitutivne narode. Iz HDZ-a BiH priopćili su kako je Dragan Čović upoznao izaslanstvo s izazovima u pregovaračkom procesu, ističući kako su hrvatski predstavnici bili konstruktivni pregovarači i jedini koji su dostavili više prijedloga kao i u potpunosti implementiraju i odluke Europskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda BiH. Upozorio je kako su pojedini predstavnici bošnjačkog naroda usredotočeni na trošenje vremena bez stvarne želje za postizanjem dogovora koji bi značajno stabilizirao situaciju u državi. Istaknuo je kako BiH mora žurno napraviti iskorak na svom europskom putu, te naglasio kako praksa preglasavanja hrvatskog konstitutivnog naroda mora zauvijek biti zaustavljena. Dužnosnici Europske pučke stranke istaknuli su potrebu stabilnosti Bosne i Hercegovine i naglasili kako ravnopravnost hrvatskog naroda nije i ne može biti upitna. Apelirali su na donošenje dogovora o izmjenama izbornog zakona i ograničenim ustavnim izmjenama, te kazali kako je to važna komponenta za napredovanje na europskom putu koji je budućnost Bosne i Hercegovine. Predsjednik 90-ke Ilija Cvitanović smatra kako većina međunarodnih dužnosnika uopće nije upoznata u koliko složenu državu dolazi, kakvi su odnosi i što je bit.